Da, pa evo Trebinje je danas ovdje okupilo veleposlanike država Europske unije, domaćin im je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Inače, povod je sastanak ministra i veleposlanika na kojem bi se trebalo razgovarati o trenutnom stanju, o napretku Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Ovaj sastanak je zakazan za 12 sati i 30 minuta, znači trebao bi početi uskoro, međutim nešto ranije je ministar Crnadak potpisao memorandum sporazum sa veleposlanicom Bugarske kada su u pitanju europske integracije. Kada je u pitanju put Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji, iako sva naša službena politika jednoglasno zagovara što brži put, jasno je da postoji mnogo prepreka na tom putu, kakvi su problemi, što o tomu misle europski veleposlanici i kada bi Europska komisija trebala predočiti stanje u Bosni i Hercegovini. Inače, ja bih još samo napomenula da je nedavno u posjeti Bosni i Hercegovini bio Johannes Hahn, povjerenik za europsku susjednu politiku i pregovore o mišljenju. On je kazao da bi Europska komisija svoje mišljenje odgovorima trebala dostaviti do svibnja, ali jedan od uvjeta za to jeste formiranje vlasti na državnoj i federalnoj razini. U svakom slučaju, evo sastanak samo što nije počeo, dakle 12 sati 30 minuta. Uskoro nam se trebaju obratiti i ministar Crnadak i veleposlanica Rumunjske, inače zemlje koja trenutno predsjeda Vijećem Europe. Stoga se s više informacija detaljnije javljamo u našim idućim informativnim emisijama.